Sremčić, praktički smo na Jadranskom magistralu. U 10 sati požar nošen orkanskom burom prebacuje magistralu i kreće prema autokampu Slana i kampu Crvenog križa. U 10:15 uspjeli smo evakuirati kamp Crvenog križa u kojem se nalazilo preko 100 djece. U 10:45 evakuacija autokampa Slana. Sukladno 4. stupnju do 12 sati u gašenje se uključuje dodatnih 36 vozila i 136 vatrogasaca iz Primorsko-goranske i Ličko-senjske županije. Nakon 12 sati požarište je podijeljeno na 4 sektora, te na teren dolaze dodatne snage. U 16 sati na požarištu imamo oko 75 vozila i 300 vatrogasaca. Vjetar u više navrata mijenja smjer, te imamo širenje požara prema Crikvenici i prema Novom Vinodolskome. U 16 sati županijski zapovjednik, koji je ujedno i zapovjednik akcije gašenja, proglašava 5. stupanj, te požar dobiva status požara državnog karaktera. Na požarište sukladno 5. stupnju počinju pristizati snage iz sastava Hrvatske vojske, državne intervencijske postrojbe Zadar, te vatrogasci iz grada Zagreba, Zadarske, Zagrebačke, Karlovačke, Ličko-senjske i Varaždinske županije, kao i županijska postrojba civilne zaštite. U pomoć jutro uspješna obrana naselja Zorišići sa sjeverne strane. Vjetar se malo smiruje i od 8 do 9:30 zbog smanjene brzine vjetra dolaze 3, odnosno 4 kanadera koje vrše dogašivanje kritičnih točaka. Nakon toga u 10 sati zapovjednik akcije gašenja proglašava da je požar lokaliziran, a u 14 sati je požar bio službeno i pogašen. Osiguranje požara... Evo ovako izgleda ovaj naš Morija. Mada nas je čuval pre 10 godina. Na raskid. Evo.